Naredno izdanje dijaloške emisije Ja biram goste. Uređuje i vodi Lejla Kamerić, predsjednica udruženja Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Uočila sam te limfne čvorove na vratu i na prepanama. Procenat liječenja Hodgkin limfoma, non-Hodgkin limfoma penje se na 90%. Kod nas psihoonkologija nije baš razvijena. To nije samo moja borba, to je borba moje porodice, mojih prijatelja, doktora naravno. Ne propustite svjedočanstva onih koji su uspješno izliječili karcinom. U temi Srce sve pokreće. Ja ulazim u svoju 5. godinu liječenja, tako da i dalje to vršim ovdje preglede. Takve grupne radionice sa djecom dok primiju terapiju zapravo su jedan od načina da mi njima priđemo bliže. Izgubila sam i volju za života, međutim vremenom iz njihovu pomoć ulili smo samopouzdanje, ulili smo i vjeru. Sljedeći naš korak na čemu ćemo raditi je pitanje bolovanja roditelja za vrijeme boravka liječenja njihove djece. Nedjelja u 17.15.